A sada ćemo pogledati gore visoko nove tehnologije, izazovi u primjeni bespilotnih letjelica uz okupljanje najznačajnijih stručnjaka i operatera za dronove iz Hrvatske i svijeta. Sve to, a i više, konferencija Drone Days. O konferenciji razgovaramo s našim gostima. To je gospođa Antonela Barišić-Kulaš, magistrica inženjerka. Tako je. Predsjednica organizacijskog odbora Drone Days-a i, kažemo, naša vodeća istraživačica u laboratoriju za robotiku i inteligentne sustave upravljanja na Fakultetu elektronike i računarstva. Tako je. Bome, respekt. Dobro jutro. Dobro jutro, mama. I profesor doktor znanosti Stjepan Bogdan, profesor na Fakultetu elektrotehnike i računarstva i voditelj laboratorija spomenutog za robotiku i inteligentne sustave upravljanja vašeg fakulteta. Dobro jutro i hvala na pozivu. Dobro nam došli. Evo, možemo li se vratiti onako malo unazad i objasniti svima što su to točno dronovi, odnosno što sve spada u dronove, možda razlika bespilotne letjelice? Pa dronovi jesu besposadne letjelice, znači besposadni sustavi koji su upravljeni od strane operatera koji se nalazi na tlu. Zato se i zovu besposadni jer nemamo pilota u kokpitu, odnosno nije pilot na letjelici ili u letjelici. Imamo različite vrste letjelica besposadnih, mogu imati oblik helikoptera, klasični helikopter, znači imamo glavni rotor, repni rotor, onda imamo isto tako besposadne sustave koji su standardni oblik aviona sa fiksnim krilima, pa lete po principima aviona. I treći, oni koji su zapravo najpoznatiji vjerojatno u publici, to su klasični dronovi koji imaju 4, 6 ili 8 propelera koji se uglavnom koriste za snimanje. Imamo stvarno različite oblike veličine dronova. Ali koji bi bio najveći? Kad kažemo recimo da se u ratu u Ukrajini dostavljaju neke stvari dronovima, onda to moraju biti baš jako veliki dronovi. Tako, imate dronovi koji su težine do tone i više tona i krila su veličine desetak metara. Tako da, da, to su najveći dronovi. Jer naša prva asocijacija bi bila dron da je otprilike ovako veliki. Pa naravno, a to je ovaj mali koji vjetar može odnijeti u Savu. To su neki od naših kolega, naime, iskusili. Da, to su najčešće koje najčešće vidimo i na televiziji koji se koriste za snimanje, jer to su ti propeleri, oni imaju 4 rotora i uglavnom se koriste za snimanje. E sad, malo ćemo i o međunarodnim uspjesima, o Abu Dhabiju recimo. Što ste to ondje osvojili? Znači, u siječnju ove godine je u biti završilo dvogodišnji period natjecanja MBZIRC, to je međunarodno natjecanje koje se odvija u Abu Dhabiju. Ostvarili smo odličan uspjeh i pobjedili na tom natjecanju i to je dosta velika stvar i za FER, a i za hrvatsku znanost. A u čemu ste se natjecali? Natjecali smo se, znači problem koji je bilo potrebno riješiti je nadgledanje velikih površina otvorenih mora i to sa suradnjom dronova i besposadnih plovila na moru. Takav problem je bitan za nadgledanje morskih površina, hvatanje ilegalnih aktivnosti kao što su, ne znam, hvatanje nekakvih zaštićenih vrsta riba, akcije spašavanja, potrage za nestalim osobama i slično. Da. Koliko dugo se već vaš laboratorij bavi dronovima i besposadnim letjelicama? Pa znači, krenuli smo negdje 2006. godine, znači prije skoro 20 godina. Dok mi drugi nismo uopće znali što je to. Pa uglavnom da, i mi smo se isto tako bavili samo teoretskim stvarima zbog toga što tada niste ni mogli kupiti dronove. Prvi dron koji smo kupili u laboratoriju zapravo bio kupljen u Turbolimaču. Bio je igračka, vjerojatno se sjećate tih dućana, to je bila 2008. godina i to je bio prvi dron s kojim smo zapravo radili prvi eksperiment u laboratoriju. Kasnije su došli različiti fondovi, Hrvatska zaklada za znanost nam je dala projekt, Ministarstvo znanosti, Evropska unija, počeli smo se više i više prijavljivati projekta i zapravo laboratorij je rastao i to je postala glavna aktivnost. Gdje se u svijetu proizvode najviše dronovi? Koja je zemlja velesila u proizvodnji dronova? Pa to bih možda najviše izdvojila Ameriku i Kinu. Kina tu definitivno prednjači sa DJI-em, dok imamo... S čime prednjači? Sa firmom DJI. Aha, znači oni su u biti najveći proizvođač dronova na svijetu i sve ove koje vidite za snimanje su najčešće kupljeni od njih. U Americi dosta pokušavaju konkurirati tome, može tu izdvojiti firmu Skydio. Radi dosta na autonomiji i u biti su oni najveći igrači u području dronova. Je li vam i ti najveći igrači dolaze na konferenciju? Da. Neki od njih da dolaze. Pa imat ćemo i neke predstavnike od DJI-a.
i hrvatske distributere u biti koji prodaju te dronove, koje imaju najnovije tehnologije koje je DJI izbacio, tako da posjetitelji mogu doći vidjeti ih u živo i u biti sve saznati o njima. Je li sve zakonski regulirano? Kad se dron digne u zrak, može li letjeti između zrakoplova, helikoptera? Zna li, recimo, kontrola zračne plovidbe da dron negdje leti? Da, zakonski okviri su vrlo jasni. Naravno, ne može letiti između letjelica i bilo je situacija u kojima su ušli u zračni prostor aerodroma. Dakle, točno se zna gdje dronovi smiju letjeti, koje su visine do kojih smiju letjeti. Recimo, proizvođači, kao što Antonella spomenula, već ugrađuju u dronove avionske karte, tako da kada biste željeli ući, recimo, u zonu aerodroma, to je nedopušteno. Dron sam ne bi ušao unutra, iako bi operater želio, recimo, odvesti dron iznad avionske piste, to nije moguće zbog toga što postoje sustavi koji to kontroliraju. Znači, regulativa je potpuno jasna i naravno i dalje se razvija jer imamo sve novije i novije tehnologije i razmišlja se o tome kako da se uključe zapravo autonomni dronovi u zračni prostor koji koristimo trenutno za let. Ma, zašto se smješkam? Jer ja recimo sebe zamišljam da recimo pored zračne luke Franja Tuđman se igram s dronom. Znači, postoji sustav koji može omesti moj dron, mene ovakvog nespretnog, da recimo zrakoplov polječe, a ja baš hoću slikati to. Pa nije samo stvar nespretnosti, nego čak i ako imate zle namjere, recimo, isto tako zbog toga, to je primarni razlog zašto su stavljeni ti sustavi u dronove, da ne možete letjeti u prostor. Isto tako, postoje karte, vi morate svaki let najaviti. Kad najavite let, onda se za vas rezervira zračni prostor u kojem vi smijete letiti. 120 metara je maksimalna visina do koje možete ići. I da biste uopće mogli letjeti s određenom kategorijom dronova, morate imati dozvole, tako da sve je jasno. Sve je regulirano, samo se neki prave da možda to baš ne znaju kad idu recimo preblizu zgradama, prozorima, terasama i slično. Za dobre stvari za koje se koriste dronovi, recimo možemo spomenuti gašenje požara, bilo je pošumljavanje, bilo je, ne znam ili zaživjelo, dostava paketa, znamo da dostavljaju hranu u nekim zemljama. Što još treba spomenuti? Pa u biti puno je primjena, jako puno inspekcije i nadzora možemo obavljati od dalekovoda, mostova. Što se tiče dostave, možete tu izdvojiti dostavu lijekova. To je jedan projekt i firma koja to vrlo uspješno radi u Ruandi, u Africi, na velikim u biti udaljenostima i u područjima koje su teško pristupačna drugim načinima. O tome će se isto razgovarati na konferenciji? Da, bit će govora o različitim u biti primjenama i stručnjaci iz različitih tih područja će iz prve ruke prenijeti svoja iskustva. Dronovi u ratu i pogotovo kao profesor koji radi u ovom laboratoriju, kada gledate, slušate i gledate vijesti iz Ukrajine, koliko su dronovi važni? Pa, jesu li uopće bili zamišljeni kao sredstvo ratovanja? Znači, kao kroz čitavu povijest zapravo većinu tehnologija koje smo razvijali korištene su i u vojne svrhe. Nažalost, dosta tehnologija koje smo razvijeni su upravo zbog ratova. Tako da i dronovi se koriste u ratne svrhe, kao što ste rekli. Nisu zamišljeni, barem ne ovi dronovi kakve mi znamo, ovo što smo spomenuli, dronovi za snimanje, nisu zamišljeni da se koriste u ratne svrhe. Kada je počeo rat u Ukrajini, budući da je Ukrajina bila u situaciji da nije imala dovoljno oružja da bi se branila, krenuli su upotrebljavati dronove koji se inače koriste u sasvim druge svrhe, u vojne svrhe. Tako da dronovi koji su koštali nekoliko stotina eura su korišteni za uništavanje tehnike koja ima milijunsku vrijednost. To se sad sve više i više primjenjuje i zapravo takav način primjene dronova je promijenio taktiku ratovanja, strategiju ratovanja. Dronovi o kojima smo pričali, što ste vi spomenuli ranije za dostavu opreme, koji su veliki dronovi oblika aviona, oni su se koristili, koriste se od 70-ih, možda čak i ranije, ali ovakva primjena dronova je nešto potpuno novo i pojavilo se unazad te 2-3 godine. Kako je onda budućnost dronova? Možemo li o tome govoriti? Pa sigurno ima više smjerova. Mi se u laboratoriju i na FER-u biti fokusiramo na ove primjene za dobrobit ljudi kako bi u biti riješili probleme koji su nama ljudima teški, teško pristupačni ili teško izvedivi, skupi ili spori. Tako da u biti fokusiramo se na to i vjerujem da ćemo u budućnosti vidjeti sve veći ulazak dronova u naše društvo i industriju.
Pa evo, možemo vam poželjeti puno uspjeha u radu vašeg laboratorija. Još jednom izgovori ime konferencije, to ti se od jutra sviđa. Drone Days. Tako je. Da. I naravno da ih koristimo samo u one lijepe i plemenite svrhe. Dostava hrane, lijekova, pošumljavanje. O, to mi je interesantno kako možeš dronom pošumiti nešto. Patiš sjemenkice. Gašenje požara, a požara neka ne bude. Samo lijepe želje imamo za kraj ovog razgovora. Hvala, hvala vam lijepa. Hvala vama na pozivu. Tvoja sam sjena, to je pjesma koja će nas dovijesti, pratiti. Pjevačica je Vlatka Kopić, Tena. Tena sjena.